Gospodo Hrvati, naš ministar Grlić Radman je preuzeo na sebe direktno sudjelovanje Hrvatske u ratu i mi sa obukom ukrajinskih vojnika što na području RH, što izvan područja sudjelujemo u tom ratnom sukobu kao ratna strana, a prema međunarodnim konvencijama druga zaraćena ratna strana ima pravo djelovati svim sredstvima dostupnim po tim vojnicima gdje god se nalazili. Nalazi se u Poljskoj, u Njemačkoj, u Hrvatskoj, u Mađarskoj, bilo gdje, a razlika je samo u tome što nas u ovom slučaju NATO neće braniti, neće aktivirati članak 5. I još jedna razlika za naš sirote Hrvate u tome što se sami ne možemo braniti. Nemamo PZO sustav, nemamo protudronski sustav, nemamo pješadije pješaštva da nas brani. Mi smo vojni rok 2008. ukinuli, dragi moji. Ko će nas braniti? Mi ne obučavamo pričuvu Hrvatske vojske, niti razvrstano, niti nerazvrstano, a guraju nas u rat. I sad smo mi izdajnici i Z. Ne, Hrvatski suverenisti su vam domoljubi. Hrvatski suverenisti vam otvaraju oči. Odbacite to zlo. Ako ćemo ići u rat, ići ćemo svi. Ja ću prvi ići. Ja ću ići u Ukrajini prvi sa svim svojim iskustvom. Nisam jugogeneral, sram te Deur bilo. Sa svim svojim pobjedničkim, ratno pobjedničkim iskustvom. Ali kad nam to kažete, kad hrvatski narod kaže idemo u rat, kao što smo išli pod Napoleonom, pod Habsburgovcima, kao što nas je Hitler uvukao, pa idemo i sad ako to hrvatski narod, pa ćemo vidjeti komu opajci, komu obajci. Ali nemojte nam na sitno. Amerikanci su rat započeli u Indokini, Francuzi, znate kako, u Vijetnamu. Prvo su poslali instruktore. Prvo su instruktori došli tamo obučavati Koreju i Vijetnam. Pa onda nakon par mjeseci kad su pobili instruktore, a šta ćemo sad? Hajmo onda Amerikanci poslati još 5-6 tisuća ne instruktora, nego sad i oni malo marinaca. Pa došlo do 60 tisuća, do 100 tisuća i do 50 tisuća mrtvih i zarobljenih Amerikanaca. Pa onda nam recite, Hrvati, hajmo krenuti s instruktorima, krenuti prvo, sad prekstra kad, a ako nas bude mrtvih, a Bože mili, razumljivo samo po sebi, da moramo do Stalingrada. Hvala vam.